do prije godinu, možda malo prije, smo bez nekakvog posebnog truda mogli kupiti promet. Šta to znači? Platili bi pare, uplatili na reklamu i Facebook bi pokazao našu plaćenu reklamu ili taj plaćeni sadržaj do nekakvog broja ljudi. Taj broj ljudi ovdje kod nas na Balkanu je otprilike bio za 1 euro, ste mogli doći do recimo 1000 ljudi koji će taj sadržaj vidjeti. To sad random, recimo na Balkan ima 10 plus miliona ljudi na Facebooku i to je random, ljudi su vidjeli vaš nekakav sadržaj, neki su bili zainteresirani, neki nisu, to uopće nije bitno. Međutim, Facebook zarađuje pare od investitora i od vrijednosti dionice, što znači da da, novac koji oglašivači plate jest važan, ali nije ključan. Ono što je njima ključno je vrijednost njihove dionice. A vrijednost dionice se kod njih vrlo jednostavno opisuje, a to kaže ukupan broj dnevno aktivnih korisnika. Ključna riječ je aktivnih. Što znači da Facebook je morao promijeniti sa dolaskom Mete, morao je promijeniti svoja pravila nekakva. I danas, nakon nekih pokušaja, često i promašaja, Facebook ima vrlo jasnu politiku. A ta politika kaže ovako, ako želiš kupiti promet, to moraš platiti. Po mojim nekakvim procjenama, po mom iskustvu, 3,5 do 5 puta više nego prošle godine. Recimo, prošle godine za 1 euro bi došli do 1000 ljudi, ta isti euro danas ćemo doći negdje do 200-250 ljudi. To su naši rezultati na hrpa stranica i mogu to pokazati 100 puta. Na drugu stranu, ukoliko kreiraš sadržaj svaki dan, a recimo imate kod nas u grupi i u preporukama, imate ljude koji kažu, vidi, počeo sam objavljivati 3 do 5 puta dnevno na Facebooku, na Instagramu, počeo sam radi sadržaj koji su slike, grafike, tekstovi, video, reelsovi i tako dalje, i bez ikakvih reklama su me počeli ljudi primjećivati. Dakle, počeli su ljudi dolaziti. Ja sam to čak stavio na svom privatnom profilu, koji sam pretvorio u poslovni, namjerno, objavljivao svaki dan. Facebook mi daje upute što da radim, čak sam u jednom videu opisao kako to radim. I digo mi je strašno doseg bez plaćanja reklame, jer ne mogu se plaćati reklame na privatnom profilu. Jednostavno, samo to ponašanje, onako kako Facebook algoritam želi, vam daje reakcija Facebook algoritama da to pokaže do što više ljudi, kako bi što više ljudi to vidjelo, kako bi što više ljudi smatralo to interesantnim i kako bi što više ljudi, ostalo što više vremena na njihovoj platformi.